Sada ću vam pokazati kako da napravite za usnu šupljinu, pa ćete onda i sami dalje znati. Dakle, što treba napraviti? Trebate sada kliknuti na ovu rukicu ovdje koja označava odlazak na stranicu za editiranje. Evo nas na stranici za editiranje. Malo da to povećam. Tu piše usna šupljina i razvoj zuba, ali nema linka. Dakle, vi ste lijepo pohranili datoteku na serveru i tu se ona nalazi u modulu 2, dakle ću na modulu 2 i pronaći ću usnu šupljinu i naprosto ovdje napisati odaberite. Kada odaberem datoteku i vratit će me na prethodnu stranicu i evo sad vidite, usna šupljina povezana je sa datotekom koja se nalazi na serveru. Još jedino treba dole pohraniti promjene. Kad to napravite, pojavit će se ova kućica za, kako se to lijepo na hrvatski veli, download PowerPointa. Neću sada downloadati, nego ću se vratiti na vaš pregled i ako malo dođem dole na mjesto gdje smo krenuli, vidjet ćete da je pojavila se ikonica od PowerPointa. I to je to. Evo zapravo falio je samo taj mali koračić da povežete naslov vašega linka sa datotekom